V subotu 3,5 na Mavrinci nam prihaja Pazinka. Treći protiv četvrtog, dvije momčadi koje ne da nisu poražene ovog proljeća, nego za poraz ne znaju zadnjih 8 utakmica. Gruevski protiv Brajkovića, glavni sudac Ivan Bebek. 17. kolo, treća HNL Zapad na stadionu Bebe Haramije, izravni prijenos, live stream na našem YouTube kanalu i na Novinet kanalu. Očekujemo pobjedu, da, svakako, da će biti lako, mislim da neće, oni su jedna odlična ekipa, naslagali su dosta dobrih rezultata, na kraju krajeva to ih je diglo na ljestvici. Međutim, nadam se da će vrijeme poslužiti kao i sad, da neće biti bure ili nešto slično, da se mora igrati nogomet. I na kraju krajeva očekujem našu pobjedu. Što se tiče njih, mislim stvarno da su dobri rezultati za red, ali na kraju krajeva to me ni ne čudi s obzirom na trenera njihovoga Čipeta. I on gaji jako, gaji igru po podu, nogomet i tako dalje, dosta dobro mu sve ekipe igraju protiv koje sam ja igral, a bilo ih je dosta. Ali mislim da će se većinom pitati nas, mi ako budemo pravi, mislim da bi trebali pobijediti, ali evo, iskreno veselim se toj utakmici jer mislim da smo u dobrim odnosima, pogotovo sa dečkima tamo iz Pazina i svakako se i nakon utakmice će biti još jedna utakmica druženja, evo, tako da eto, to je to. Ali za vrijeme utakmice znamo svi, Gromničan tu nema, da igraš protiv brata nema popuštanja. Ono što se može obećati navijačima uvijek 100% fajt. Pa dobro, svakako, evo, svaku utakmicu gledam našeg Šujota napred i njihovog Pinčana, to je ono tuča, doslovce tuča, bude to na nož, ali nakon utakmice to bude sve ok, a to je mislim najbitnije. To što se dešava, svako se bori za svoj klub i za svoj grb, tako da sasvim legitimno, normalno očekujem čvrstu borbu, mušku utakmicu, a kasnije će se dogoditi nakon toga kakav će biti rezultat, nadam se povoljan za nas. To bi bila pobjeda, mislim oni su opasni dosta jer mislim da dolazi dosta rasterećeno i da ne očekuju apsolutno ništa, tad si najopasniji kad ideš rasterećeno nekamo. Ok, subota 3,5 vidimo se svi na stadionu. Pa nadam se da će ljudi doći u čim većem broju jer kako sad stvari stoje i dalje više ne trebaju te COVID potvrde i tako dalje, pa će ljudi malo biti opušteni i doći lipo vrijeme, pa nadam se da će doći pogledati i mislim da će imati dosta toga dobrog za vidjeti, pogotovo reprezentativna je stanka i tako dalje, pa ne igra ni Rijeka ni ovo ni ono, tako da mislim evo i pozivam ljude da dođu u što većem broju. Na vrhu struke godinama je naš Dušan Gruevski s kojim odnedavno u stožeru vrhunski surađuje Dunja Štokan, a ove zime doveli smo još jedno pojačanje, veliko pojačanje. Naš kondicijski trener sad je Azus Simčić. S novom upravom i sa novim, ajmo reći, pojačanim stručnim stožerom došao sam i ja, evo pomoć malo Grobničanu. Imamo rezultatske, imamo dosta visoke postavljene ciljeve, ovo je jedna godina po meni, odnosno jedna polusezona gdje je neka faza prilagodbe, možda malo promjene načina rada, upoznavanja okruženja, same momčadi, usklađivanja rada sa stručnim timom. I od iduće sezone bi probali malo zbiljnije to na još jednu veću razinu dignuti. Naravno, sve ovisi o tome s kim radiš i kako radiš. Kakav je voljni moment? Dečki slušaju, žele? Pa dečki su iskreno, ja mislim, sretni mojim dolaskom, ono što sam ja uspio primijetiti, ajmo bez neke lažne skromnosti, malo smo ih osvježili sa treninzima, malo drugačiji način rada. Ekipa je, znači šarena, rekao bi, od mladih do već nekima koji su u zalaskoj karijeri, ali svi imaju dobar radni moment, naravno da uvijek može bolje, uvijek može više. Tu se ja trebam malo prilagoditi da ih upoznam koliko da ih opteretim, koliko mlađe, koliko starije, ali rekao bi jedan voljni moment, jedan pravi karakter ekipe koja je borbena i mislim da sa tim fazom, ajmo reći, odnosno sa kvalitetnijom kondicijom bi mogli još jedan iskorak napraviti. Koliko sportova radiš, Asus? Dosta. Matični atletika, sve ostale kondicija, a u principu radim sportove gdje su ta potrebna brzinsko-eksplozivna svojstva, znači to je tenis, nogomet, nešto sam počeo malo u gimnastiku i tako. Ajmo reći 3-4 sporta bazična. Za svaki sport, rukomet u principu i rukomet sam imao jednu fazu sa Halilom Jagancem dok nije otišao u Nexe, sada već u neku jaču europsku ligu. Treba svaki sport upoznati, svaki sport ima specifične kretnje i svaki sport ima drugačije zahtjeve i u principu uvijek je ta neka faza prilagodbe, ali kad se upozna sport onda to ostaje, ajmo reći, nekako u džepu i onda je lakše raditi. Ok, ovih nekoliko mjeseci da se upoznate, da napravite neku bazu i onda od sljedećeg Grobničan, ako Bog da, onoj jedinstvenoj drugoj ligi sa Asusom Simčićem, leti.
Pa ja se nadam da će upravo tako biti kao što si rekao, evo, da će biti ta druga jedinstvena liga i da ćemo leti. Da. Drugačiji su zahtjevi apsolutno za drugu jedinstvenu ligu, znači puno stvari tu treba dignuti na još jedan veći nivo. Dobro, to je nešto što stručni tim mora odrediti, ali druga liga će biti sigurno zahtjevnija, jedinstvena, putuje se po cijeloj Hrvatskoj. Sigurno da je drugačija razina nogometa i treba više i kvalitetnije raditi. Čipe Brajković složio je Paznik u kojoj gostovanja više nisu izleti. Grujo najavljuje obračun s Istrijanima. Dobro, sigurno da se i mi nadamo pobjedi. Znam da će to biti jedna tvrda utakmica, kao što su uvijek protiv Pazinke te utakmice tvrde, interesantne. To je jedna čvrsta momčad, imaju trenera koji već dugi niz godina radi, koji je vrlo iskusan i se to dobro je posložio tu ekipu. Evo vidi se po njihovim rezultatima, mislim da zadnjih 6 ili 7 kola, čak i u onom završnom dijelu jesenjeg dijela nisu izgubili i vidi se da se momčad digla, da to nije više momčad Pazinke kao nekad što su išli van, rekli bimo na izlet, stvarno jedna ozbiljna momčad. Nas očekuje vrlo težak posao, svjesni smo toga. Međutim, mi se za to kroz ovaj tjedan pripremamo. Napravili smo i analizu sa trenericom, tako da nadam se da ćemo spremni dočekati, da ćemo biti praktički ono što možemo biti zdravi prije svega i sigurno obećajem jednu dobru utakmicu. Izostanci koga nema? Pa neće biti sigurno Brekala i Burula, nažalost dva mlađa igrača koji od početka, recimo od završetka priprema vuču dosta nezgodne ozljede, ali u procesu su rehabilitacije i toga svega i nadam se da će kroz neko izvjesno vrijeme i oni biti spremni. A ovo ostatak, prije svega nadam se da se niko neće razboliti, jer ove sve druge, možemo reći neke sportske ozljede više manje ni nemamo nekih velikih problema, ali nažalost ovo sve skupa što se događa, to je najveća prijetnja kad će neko dobiti temperaturu ili neće i tako dalje. Nadam se da neće niko ovaj tjedan. Riječ dvije o zimskim pojačanjima u stručnom stožeru kojem je na čelu Dunji Štokan i Azusu Simčiću. No, prije svega moram pohvaliti Dunju, stvarno moram je pohvaliti, mislim od kako smo počeli sad raditi od recimo 5.1. od kako smo krenuli na pripremi, stvarno se radi o trenerici koja jako dobro se uklopila među nas, koja stvarno ima puno znanja. Ja stvarno želim da trenerski posao napravi da uspije kao i što je uspjela u nogometnoj karijeri, jer stvarno to zaslužuje. Svakim treningom i svaki put kad razgovaramo o nogometu ili kad radimo nešto na terenu vidi se da ima jako veliko znanje, baš pravo, recimo nogometno znanje i stvarno je užitak raditi s njom, čak preuzela je dio, radi i video analize o analiziranju suparničkih momčadi. Stvarno to jako dobro radi, do sad se ispostavilo prošli tjedan, moram reći, mene nije bilo na treninzima, bio sam bolestan, nažalost sve je pripremila i stvarno je momčad u Bujama znala točno šta ih očekuje sve. Tako da stvarno je veliko pojačanje u njoj, naravno i u Azusu, čovjeku koji ne treba puno pričati, stvarno čovjek koji zna sve o kondicijskoj spremi, on nam se priključio isto tu recimo od početka 2. mjeseca. Dečki uživaju raditi s njim, mi smo jako zadovoljni s njim i postajemo jedan vrlo ozbiljan tim, jedan vrlo ozbiljan klub. Ja imam stvarno sada, bimo rekli, u svom stožeru stvarno sve što mi treba i na nama je samo da radimo, dečkima da slušaju, da rade i da na kraju krajeva svi nekako ispunimo cilj uprave koji je stavila pred nas, a i sve ovo što vidite, ovaj klub zaslužuje da je ode rang više. Igrači su sami nosili i složili nove rekaro stolice na sve uređenijim i oku ugodnijim Mavrincima. Gromničan baš ove godine slavi svoj 95. rođendan. 3 kola zaredom bili smo na gostovanjima, a sad nam slijedi proljetna premijera na našem stadionu pred našim navijačima. Predsjednik Batarelo i dopredsjednik Jurić dižu Gromničan na razinu više i razinu nogometa u cijeloj županiji. A naravno sa svim tim i mi skupa svi rastemo i želimo ići naprijed. Imamo puno mladih igrača koji žele napredovati, koji žele ići naprijed i to je budućnost i to moramo gledati da tu uz sada recimo Orijenta koji je drugoligaš, Opatiju, da se i mi izdignemo tu, da jednostavno dignemo svi skupa kvalitetu ove naše županije nogometa i da te mlade igrače kroz nas, kroz Opatiju i Orijent afirmiramo i dignemo na jedno više nivo da danas sutra Rijeka ima što više naših domaćih igrača. Subota 15:30 live stream će biti, ali po predivnom proljetnom vremenu jedina prava opcija je biti na Mavrincima. Gromničan Pazinka.
Derbi i svi vjerujemo nova pobjeda, ali naravno uz vašu pomoć. Vidimo se na stadionu, ajmo zajedno pobijediti i Pazinku.